Meni je nekako najdraža pjesma Mene je učilo vrijeme. Jer ona govori o životu, o vremenu i svako vrijeme čovjeka nešto nauči. I mislim da čovjek kako je stariji, on sve više i više upoznaje život. I poenta jeste života da čovjek nekako u tom svom životu donosi neke zaključke i upoznaje stvarni dio života.